A osim za one starije, knjižnica je pripremila i programe za one najmlađe. Dijete su imala prilike uživati na maskenbalu za najmlađe i u predstavi jednog posebnog gosta. A koji je to gost razveselio djecu pjesmom, plesom i žongliranjem, saznajte u prilogu. Od princeza do superheroja, od Snjegovića do Indijanaca. Svi okupljeni mališani uživali su u maskiranom druženju u gradskoj knjižnici. Za razliku od prošle godina, ove godine maskenbal nije imao određenu temu, ali je zato bio prisutan jedan vrlo zabavan gost. Malo smo htjeli ove godine djeci da se izdovolje, da mogu donijeti svoje kostime, jer oni si rado kupuju neke svoje likove koje vole. Pa evo, ove godine nije tematski maskenbal, pa smo stoga pozvali klauna Blenta, znači malo da nas zabavi, animira, razveseli, izludira. Uz pjesmu, ples i žongliranje, klaun Blento uspio je stvoriti odličnu atmosferu, a male su maskice veselo sudjelovale u svakoj igri. Ovakvi događaji uvijek razvesele najmlađe i otkriju koliko je bogata dječja mašta. Španjolsku plesačicu sa kastanjetama. Bravo! I kako ti se svidio klaun? Dobar je bio. Što ti se najviše svidjelo? Kad sam vrtila tanjure. Meni se najviše svidjelo kako smo se derali s klaunom. Još nešto? Kako smo jeli krafne. Ja sam večeras vještica, bilo je super, bilo je krafna i sad plešemo na kraju. A biti klaun možda je i najveseliji posao na svijetu. Djeca su uvijek spremna na druženje i igru, a klaunovi su uvijek dobrodošli, pogotovo u ovo maskenbalsko vrijeme. Ali u stvari ovi klaunovi su u doba maskenbala isti koji svi drugi. Znači, puno više dolazi do izražaja kad nema, kad drugi nisu u maskama, tako da u stvari ja radim tokom cijele godine recimo podjednako, da ima tih nekakvih sezonskih dijelova i kad djeca vode stvari u stvari. Ja samo tu malo upravljam, malo njima manipuliram, malo većinu stvari oni mi daju ideje na licu mjesta što da radim. Druženje pod maskama završilo je uz krafne i veseli ples, a u nadolazećem tjednu djeca će uživati u prerušavanju u omiljene likove iz crtića i filmova.